Na blagdan svetog Benedikta, zaštitnika Europe, 11. srpnja, točno u podne, Papa Franjo objavio ime budućeg poglavara Splitsko-makarske nadbiskupije. Tako je nasljednica drevne Savonitanske crkve, naša nadbiskupija, dobila nadbiskupa koadjutora, monsignora Dražena Kutlašu, koji će naslijediti sadašnjeg nadbiskupa nakon što on ode u mirovinu. Tu je vijest u dvorani Ivana Pavla II. Nakon molitve Anđeo Gospodnji priopćio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Draga braćo i sestre, sve vas iskreno pozdravljam i zahvaljujem što ste danas ovdje. Sazvao sam vas danas u naš ordinarijat kako bih vam osobno dao informaciju, važnu vijest za život naše Splitsko-makarske nadbiskupije. Naša nadbiskupija je prostorno velika, a broj vjernika je gotovo pola milijuna. Imamo 187 župa, veliko i dva mala sjemeništa, katolički bogoslovni fakultet i klasičnu gimnaziju. U našoj biskupiji je sjedište jedne muške redovničke provincije i četiri ženske redovničke provincije. Planova i projekata za budućnost je mnogo. Sve to zahtijeva prisutnost i brigu, a ja već ulazim u godine kada je sve teže popratiti tolike obaveze i događanja. Nije tajna da se s godinama i zdravlje pomalo pogoršava. Imajući sve to skupa u vidu, zamolio sam Svetog Oca da mi providi dodatnu pomoć u upravljanju nad biskupijom. Papa Franjo je prihvatio moju zamolbu i odgovorio mi imenujući danas monsignora Dražena Kutlešu, dosadašnjeg biskupa Porečkog i Pulskog, nadbiskupom, koadjutorom Splitsko-makarske nadbiskupije. Monsignor dr. Dražen Kutleša rođen je u Tomislavgradu 25. rujna 1968. godine od oca Kreše i majke Danice rođene Čurić. Poslije osnovne škole koju je pohađao u Prisoju, boravi u Sjemeništu i završava klasičnu gimnaziju Ruđer Bošković u Dubrovniku. Zatim upisuje i završava 1993. godine filozofsko-teološki studij na vrh Bosanskoj visokoj teološkoj školi u Sarajevu. Godine 1994. postigao je bakaleurat pri Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Zaređen je za svećenika Mostarsko-duvanjske biskupije u Prisoju 29. lipnja 1993. godine. Godine 1995. odlazi na poslijediplomski studij kanonskog prava na Papinskom sveučilištu Urbanijana u Rimu, gdje magistrira 1997. i doktorira 2001. godine. Od 1993. do 1995. bio je župni vikar u Mostarskoj katedrali i kateheta u srednjim školama. Od 1998. do 2006. obavljao je sljedeće službe: vicekancelar u biskupijskoj kuriji, župni upravitelj u Grudama, predavač kanonskog prava na Teološkom institutu u Mostaru, član zbora savjetnika i svećeničkog vijeća. Od 2006. do 2011. djelatnik je kongregacije za biskupe u Vatikanu. Od 2010. vanjski je suradnik i kongregacije za kauze svetih i disciplinu sakramenata. Dana 17. listopada 2011. Papa Benedikt XVI. Imenovao ga je
biskupom koadjutorom Porečke i Pulske biskupije. 10. prosinca 2011. zaređen je za biskupa, a 14. lipnja 2012. imenovan je dijecezanskim biskupom Porečke i Pulske biskupije. Biskupsko geslo monsignora Kutleše su riječi iz psalma 31. U tebe se, Gospodine, uzdam. U tijelima Hrvatske biskupske konferencije trenutno vrši sljedeće službe. Član je stalnog vijeća, predsjednik pravne komisije i predsjednik biskupske komisije za odnose s državom. U ovom trenutku moram izreći zahvalnost jedinom Bogu koji me je pozvao u svećeništvo i koji me je izabrao da vodim u mjesnu crkvu. Zahvaljujem blaženoj djevici koju osobito častimo u Solinu, Sinju i Vepricu na majčinskom zagovoru pred licem Božijeg milosrđa. Izričem zahvalnost rimskim prvosvećenicima, svetom Ivanu Pavlu II, koji me je pred 27 godina imenovao pomoćnim biskupom monsignoru Anti Juriću, a zatim prije 20 godina nadbiskupom metropolitom Splitsko-Makarskim i što je 1998. godine pohodio našu nadbiskupiju, događaj koji nam trajno ostaje u živom sjećanju. Sinovsko hvala papi Franji, koji providnošću Božjom danas vodi Kristovu crkvu, što je prihvatio moju molbu i dodijelio mi nadbiskupa koadjutora koji će nastaviti voditi našu nadbiskupiju kao moj nasljednik, to jest kao nasljednik Svetog Dujma. Ujedno zahvaljujem i predstavniku Svetog Oca, apostolskom nunciju u Republici Hrvatskoj, monsignoru Đorđu Lingvi, što je delikatnu proceduru izbora nadbiskupa koadjutora vodio i pratio velikom pažnjom. Zahvaljujem bratu biskupu Draženu što je prihvatio imenovanje i što će doći u Split služiti vjernicima ove najstarije biskupije u Hrvatskoj. Drago mi je što je Božja providnost izabrala biskupa Dražena, jer ga poznajem kao mladog čovjeka, vrijednog radnika, dobrog svećenika i iskusnog biskupa. Osim što su drevne biskupije na tlu Hrvatske, Split i Poreč, baštine nasljeđe mučenika iz prvih kršćanskih vremena, iz crkve Svetog Mavra i istarskih mučenika, biskup Dražen dolazi u crkvu Svetog Dujma i solinskih mučenika. Likovi ovih naših svetih mučenika rese u mozaiku kapele Svetog Venerancija u krstionici papine katedrale Lateranske bazilike u Rimu. Radujem se suradnji s nadbiskupom Draženom i primam ga iskrena i otvorena srca. Zahvaljujem svećenicima naše nadbiskupije kao i redovnicima i redovnicama koje djeluju u našoj nadbiskupiji na suradnji, povjerenju i molitvama. Vi ste prvi suradnici biskupa. Zato nas nastavite i dalje pratiti svojim molitvama kako bismo zajedno s vama služili vjernicima i pronosili ovim svijetom Kristovu radosnu vijest. Osobito zahvaljujem svim vjernicima moje nadbiskupije. Vi ste sveto svećenstvo, narod Božji. S vama biti vjernik, a vama biti pastir je čast i odgovornost. Zahvaljujem vam, draga braćo i sestre,
na svakom susretu, svakoj riječi i svakoj molitvi. U mojoj biskupskoj službi neprestano sam doživljavao da sam nošen od onih koje nosim u srcu i molitvama. Svima vam hvala. Sigurno vas zanima što će biti dalje. Nadam se da će narednih dana koadjutor Dražen doći u Split kako bismo se dogovorili oko njegovog dolaska u nadbiskupiju i svega onoga što nas čeka oko njegovog uvođenja u službu nadbiskupa koadjutora. Kad se dogovorimo o svemu, o tome ćemo vas obavijestiti. Mi smo stalno u kontaktu, vjerojatno će doći za 10 dana, a vrijeme u koje bi on trebao doći ovdje preuzeti ulogu koadjutora nadbiskupa, 2 mjeseca, evo to otprilike. Ja se nadam tamo negdje početkom 9. mjeseca. Koja je razlika između pomoćnog biskupa i biskupa koadjutora? Ako to mogu slikovito reći na ovaj način. Pomoćni biskup je udomljen u obitelj i on ne mora biti ordinari, čak može ići u neku drugu biskupiju. A koadjutor, on je zapravo nasljednik. Naša nadbiskupija je doista najstarija, najslavnija i važna i u današnjoj crkvi. I vjerujem da je dobro ovdje naći uvijek nekoga ko će na svoj način ovu našu biskupiju voditi i dati joj novu svježinu i novi zamah. Ja vjerujem da biskup Dražen evo, ima i svježine, ima ideja, ima sposobnosti. Ja se nadam sa svojim iskustvom, pazite, on je već gore biskup koliko 11 godina, 9 godina. Evo to je jedno iskustvo, jasno, dobro ćemo doći i ovdje za u našu sredinu. A ostalom, Dražen je rođen preko granice. Vraća se doma. Jer ja mislim, jedan dobar dio vjernika je gore iz Livna i Duvna. Tako na svoj način da dolaze ovdje u svoj kraj, u svoj mentalitet. Čemu ćete najviše pamtiti vašu službu kao nadbiskup? A po čemu? Da sam doživio milost Božju, jer anoniman sa kraja naše nadbiskupije, tamo kao mali David, evo, došao sam tu i evo, s milošću Božjom nosio sam se koliko sam mogao, a propusta sigurno puno. I dok zahvaljujem ujedno se, evo, i kajem i molim Gospode, smiluj se i pomozi i daj snage do kraja. A dolazi koadjutor, nadbiskup, ja sam još do svoje kanonske dobi, tako da je on meni pomoć, a taj nadbiskup on mene zamjenjuje, on je i nasljednik, jel? Tako da naš Dražen koji dolazi tu, evo, mladi je biskup, izvrstan čovjek i ja vjerujem sa svojim iskustvom i svojim dosadašnjim radom je pokazao da je vrijedan da naslijedi ovdje, evo, nadbiskupe na splitskoj katedri, katedri Svetog Dujma. Planova ima poprilići, to jasno. I kad se malo na neki način situacija ova sredi,
Ja vjerujem da ćemo onda evo malo planirati, jer treba vidjeti što i kako naprijed. Evo jasno, tu je uvijek ono redovito, tradicionalno, ali treba tražiti neke iskorake. Ja vjerujem da on će imati ideja, da će mi evo i on sugestije, savjete, a vjerujem da ćemo izvrsno surađivati. Zato, evo ja sam radostan što mi je Sveti Otac Franjo dodijelio Dražena. Biskup ne ide u mirovinu, on recimo nije više toliko aktivan i nema odgovornosti koju do tada ima, ali on i dalje, ako ga zdravlje posluži, on djeluje u svojoj biskupiji, jasno, uvijek poštivajući odluke i ono što ordinari želi i treba. Jeli? Tako da do kraja života, dok čovjek može, on je aktivan.